Ponekada je teško pronaći vjenčanicu baš po svojoj mjeri. Možda čak i vlastitoj zamisli, jer kažu da svaka mladenka ima u glavi sliku svoje idealne vjenčanice. Na adresi Vlaška 92 postoji rješenje i način kako da svoje snove pretvorite u stvarnost. U salonu vjenčanica i večernjih haljina La Marie. Gospođa Vesna i njeno stručno osoblje La Marie salona s vama će u suradnji napraviti vjenčanicu koju nećete moći vidjeti nigdje drugdje. Prema tome, ovdje se nalaze unikati, kvalitetnih materijala koje također možete sami odabrati. U ponudi su i već gotove vjenčanice i haljine svih veličina, modela, pa čak i boja, kao i kompletna oprema za mladenku koja uz vjenčanicu na posudbu ide gratis. Modele La Marie do sada smo imali prilike vidjeti na brojnim revijama, ali i humanitarnim događajima na koje se vlasnica Vesna rado odaziva. 35-godišnje šivače iskustvo Vesna je pretvorila u materijal koji će veliki dan svake mladenke pretvoriti u dan iz snova. Detalje potražite na web adresi www.lamarie.com.hr i Facebook profilu dotičnog salona.